Bog. Meni su isto najavili dosta ozbiljno isto koji Maju, ali Maja, ja sam isti student, kužiš tako. Ne mislim da se rekli gospođa da ono isto se boži ko će se izaći van, ne. Ja vas sve lijepo pozdravljam od HT-a, svog direktora koji nažalost nije mogu doći ovdje. Mirne i Krunoslavik koji me prate tu i ukratko ću vam ispričati kratko o HT-u i case koji smo za vas izabrali. Imam samo problem sa klikerom. Ako da mi nisam gledala. Da, ono svi ima. Ako možeš samo pomoć. Može baš nešto istrošiti se bateriju. Nije bilo upravo. Ne, ipak sam ja kriv. Ovako, samo da vam par stvari kažem prije što počnemo. Case koji smo izabrali nije uopće jednostavno. Trenutno u Evropi ne postoji, znači ne postoji telekomunikacijska kompanija koja je ovaj dio uspjela napraviti onako kako treba. Slična vam je stvar i sa online naručivanjem kod telekomunikacija. Ne postoji trenutno nijedan telkom koji uspije to postaviti ono kako treba, da mi je većina prodaje prešla na online. Tako da dosta će biti izazovno. Ja ću vam pokušati vas nagovoriti da obitelj ovo ima smisla za vas, da ćemo vam pomoći mi u HT koliko god možemo. Prije nego krenemo dalje, par stvari samo o HT-u. Znači, HT vam je generalni provider telekomunikacija i telekomunikacijskih usluga u Hrvatskoj. Otprilike 5000 i nešto zaposlenika. Prihodi nam padaju, znači prihodi nam otprilike 2% padaju iz godine u godinu, međutim, ako uzmete u obzir da telekomunikacijsko tržište kao tako pada 6%, onda mi nismo baš tako loši. Jedan pokazatelj profitabilnosti kod poduzeća, što ako niste već naučili ćete naučiti, je bila marža. HT ovdje dosta stoji dobro u odnosu na ostale kompanije u Hrvatskoj, u svojoj branši i tako, moglo bi malo bolje. Otprilike broj korisnika potencijali pada. Ako gledate ovaj toni graf, međutim u biznisu imamo određen rast iz godine u godinu. Vidjet ćete kasnije zašto je to bitno za vas i za nas, kao u smislu ovog i u svijetu ovog case-a. HT vam je dio Deutsche Telekoma i oni drže koliko? 51% cijelog HT-a, ostalo su država i privatni investitori. Znači ovo kad vi kupite dionicu, to je vaše. Tu ste vi ovoga jasne kod HT-a. Zapamtite ovu dolje brojku, porast od 1,6% i zapamtite ovaj par prihoda. Ću vam sad objasniti zašto do toga svega dolazi. Gledajte, telekomunikacije su zadnjih nekoliko godina dosta onak dinamično jedno tržište. Ja bih rekao dosta onak, znate, nije... Mislim, ne želim sad, znači sve industrije su super, pa nikog ne omalovažavam nešto, ali recimo gledajte, ako imate proizvodnju robe, nemate tu baš puno nešto za napraviti, unaprijediti i tako dalje. Treba na tragu stvari proizvesti, to je to. Nešto u telekomunikacijama, kako raste IT, kako raste tehnologija, dosta to ima implikacije na sam HT. Proći ću vam kratko kroz neke bitne stvari koje utječu na HT. Počeći od makroekonomske situacije. Recimo, ako pogledate Hrvatsku, imate 300.000 ljudi koji su nezaposleni. Uzmite u obzir da otprilike jedna osoba troši prosječno mjesečno telekomunikacijske usluge 100 kuna. To vam je 3 milijarde kuna koje nema u ekonomiju, u sustavu, nema i HT, nema i FIP i tako dalje. To sve na neki način utječe. Imate regulaciju. HAKOM je u zadnjih nekoliko godina uveo restrikcije na visinu roaminga. Znači ne možete više roaming staviti onako kako nama paše, što možda baš i nije dobro ili ako je posebno opravdano. Ali HAKOM je tu stavio nekakav plafon i sad malo to utječe, malo na taj dio prihoda fali. Imate promjene u tehnologijama, recimo, gledajte, dosta vas sad, dok ja pričam tipka na mobilu, mislim, ja sam to radio, nije nikog sad ovoga prozivam, ali morate shvatiti da Skype i WhatsApp i tako dalje, sve te aplikacije uzimaju jedan share kolača HT-ova, to je dosta utječe, jako puno. SMS kao diferencijator više u samom tarifnom paketu, nema nikakvu svrhu svoju, jer vi vrlo lako možete upaliti Skype, WhatsApp i dopisivati se, razgovarati s kim god hoćete, bez da trošite minute i kune u samom paketu. Imate imamo problema sa konkurencijom, recimo došao je Tele2, došao je VIP, imate AMIS, imate pružatelje fiksne telefonije, mobilne, konvergentne. Šta je konvergentna? Konvergentna je i nekako najveća konkurencija AT u smislu da kad imate provider jednog kada daje mobilnu i fiksnu, još mi to daje IT i ICT, pogotovo za poslovne korisnike, to vam malo radi onda problem. Onda morate biti bolji od njih, morate nešto kod sebe unaprijediti da bi mogli uzeti korisnike koji će otići njima, koji bi suprotno došli pamo. E sad, kad sam te sve nekakve osnovne bitne stvari, ono, bez brojke, samo da imate u vidu, onda što se događa? Razumite takav nekakav okvir koji se morate ponašati. Sad svaka kompanija ima iste probleme, međutim, broj korisnika i dalje ostaje isti. Znači, jedan dio korisnika mora doći vama. E sad, kako taj korisnik, ono, zašto bi izabrao vas, a ne nekog drugog, jel? Većina vaša je cijena, ali pustite sad cijenu. Cijena je manji bitan faktor u svemu ovome, jel? Međutim, on mora biti sretan sa vama, on mora biti iz nekog razloga zadovoljan. Vi njemu morate dati nekako iskustvo. Razlika poslovnih i rezidencijalnih korisnika je u tome što rezidencijalni korisnik će najčešće odlučiti na temelju emocija, i zapravo vremena da poslovni korisnik će na temelju neke logike računice, koliko to njemu utječe na samo poslovni račun. I u situaciji kada imate visoku penetraciju, svi vi imate mobitel, svi imate fiksni telefon, svi imate internet i tako dalje. U takvoj situaciji kada je tržište već jako zasićeno i penetrirano, teško je naći poraz za taj. Znači, jedini faktor diferencijacije i u Hrvatskoj, i vani, i u Americi, u Europi, svugdje u svijetu, ostaje korisničko iskustvo. Još nijedan, još jedan odgovorniš, nijedan kompanija nije našla pravi način i odgovor kako da to dovede do neke mjere gdje će masovno privući k sebi korisnike. Puste Apple i puste neke druge branše koji ostvaraju nove prešitove, na tržištu sami po sebi jer su u nekoj domeni kreirane nove tehnologije i slično. A još jedna dodatna stvar koja tu vas ne bi dala dodatno brinuti, ali sam sve na nama, to je kako dobro HT radi unutar svojih sustava. Znači kako su oni produktivni, efikasni i slično. To vas isto može na neki način unaprediti, ali to uglavnom ima utjecaj na maržu i zadovoljstvo naših investitora, a manje na to uopćeno korisnika doći. Ok, sad kad razumite nešto malo o HT-u, neke bitne probleme koje nas muče, malo ćemo ući u ovo korisničko iskustvo. Pa ću vam objasniti nije problem i kako mi mislimo da je bilo dobro da pristupi. Ok, znači, imamo poslovne korisnike, imamo problem u tome da nas baš ne percipiraju dobro. Znači, imamo frizera ili imamo pekaru jednu malu, oni nas padaju u segment VSE. Imamo tri segmenta, VSE, Very Small Enterprises, imamo SME, Small Medium Enterprises, imamo KLA, su Key Account, Large Account. Recimo, Agrokor bi vam bio jedan KLA, SME bi vam bio neka tehnološka IT kompanija. Pekare, recimo, frizeri, neke manje kompanije isto IT bi bile VSI. Dosta HT bi ja rekao, u svim tim segmentima ima malo problema u percepciji. Rekao bi da VSI kao najmanji segment, ali njih volumski ima najviše tu percepciju isto vuče dolje. Uglavnom, u svim tim segmentima bi trebalo napraviti nekakav pomak. Bitno za vas je da razumijete da ne morate odabrati sva tri. Znači, možete odabrati jedan. Nekako vama najbliži je VSI. Zašto? Zato što VSI je jedan korisnicijala, tako da mi nekako gledamo u HT-u, koji ne mora nužno biti. Niko od vas ne očekuje i niko vam ne naređe da morate uzeti Agrokor, pa raditi na slučaju Agrokora nešto i vidjeti kako će na njih imati implikacije, nekakav customer experience koncept i slično. A uzmite svi ovu informaciju za bitno i izabirete samo jedan segment. Ok, cijena. Gledajte, cijena je bitan faktor, ono kako ste s nekim zadovoljni. Kad odete u restoran i platite, ne znam, 100 kuna nešto, što bi neko drugo platili 50 kuna, pa jasno da nećete ići u taj koji košta 100 kuna. Međutim, ako vam kažem da za 100 kuna ćete dobiti duplo više, odnosno 3 puta više nego u ovom od 50, inače bi to trebali platiti 150 kuna, otići ćete ovaj 100 kuna, pa nič drugo baš da vidite kako je tamo, što ćete vi to dobiti, što biti masaža, frizura, nema pojma, ali to nešto u tom restoranu ćete kao dodanu vrijednost dobiti. Znači, je bitno za vas da razumijete da se cijena ne dira, znači u ovom case-u cijena je autoskop, jer nema sam hata, neće snižavati cijenu u dužem periodu, bar sa ovim silom koji imamo trenutno. E sad, znači šta je bitno sad? Ideja je nekako to customer experience, znači kako kroz koji customer journey napraviti nekakav pomak u smislu percepcije korisnika. Ali ću vam dati jednu anegdotu malo, koja je vrlo jednostavna, ono, smijačate se. Imali ste DHL prije nekih 50 godina, ali šta se događa? Oni su imali jako velikih problema sa korisničkim iskustvom. A šta se dogodilo? Znači, vi dođete, date paket, osoba iz sekunde paket i baci ga iza sebe, ali to dalje ide u proces. Nije to problem to što ide, to zaista dođe na adresu na koju treba doći. Međutim, kad korisnik dođe i na njegov paket, jedan među vaših 100, onda malo imamo problem, ok, jesam ja nebitan, jesu ostali bitni od mene, kad će to doći, hoće li doći, neće doći, tako dalje. I šta vam ide hrno pravi? Znači, postavio sam jednu knavu ploču i napravili su rupe, A, B, C. Znači, sad korisnik kad je došao na pult, on više nije vidio šta je za knava, on je došao s svojim paketom, stavio ga korisnik oduže djelatniku na pultu, djelatnik bi uzeo paket i stavio bi ga u A, u B, u C, ovisno o tome što je bio tada uvjet za klasifikaciju A, B i C. Znači, tada mi istraživanje korisnika poraslo sa nekih, oni su mjerili u nekakvim drugim jedinicama, poraslo mi sa 2,5, negdje je 8,7, znači to vam je porast nekih 400%. Vrlo jednostavan jedan trik, da bi korisnik samo imao drugu percepciju o tome što se s njim događa u firmi kao ga mi tretira. To će se isto u ovom casu tražiti od vas. Ne morate pričati toliko praktični kočite, morate izmisliti ili smisliti da predlog za celokupni koncept korisničkog iskustva kako to treba izgledati. Znači, koji je to customer journey? Znači, kad ja dolazim recimo u HT, ja ne mogu ići na online, meni može doći prodavač. Ja mogu imati prigovor, pa se šaliti, pa kako onda ja tamo, kako im mene tamo tretiraju, jel? Vaš zadatak se misliti, i smisliti nešto novo dati u tom konceptu što te ili nema, ili ostali rade bolje i slično. Ja ću vam dati jedan primjer kako to izgleda, da vam nije toliko abstraktno. Možete si ovdje uzeti ovdje sve što vam je na raspolaganju internetu i slično. Pomoć će vam biti isto HT tim. Znači, ako imate neke uspješne case-eve koje to nekako nismo DHL je nešto napravio, napravio nešto Apple, napravio nešto ovaj, onaj, ono, slobodno to nešto upotrijebiti. Kako vam to izgleda? Znači, vam sad neću vam cijeli koncept objašnjavati jer mi na tome radimo već neko vrijeme, ali čisto dobiti nemam pravnu sliku gdje smo, šta smo, kako smo to zamislili. Znači, vi kod korisnika, kad pristupate korisniku, vi kod njega imate nekakav awareness, nekako pitanje ono, budete kod njega nekako pažnju. Nakon toga, on si malo razmišlja, on si vrti po glavi, hoće li kupiti, neće li kupiti, onda vam on kaže da, i onda on mora imati neku vrijednost za samo što je to dao. I sad, u svakom tom tomu je taj customer journey, što vam pričam, to je vaš zadatak. Koje su to sve neke stvari koje HT mora napraviti da bi u svakom od tom njegov korisnik bio zadovoljan? Znači, da bi u svakom od tomu tu pravoputniku bio zadovoljan s obzirom na ovih nekakvih malim nekakvim pravacima. I sad, nekako, Luka i ja kad smo razgovarali, kad smo gledali case, da ok, ali nije to dovoljno, ajmo još malo to zakomplicirati. Znači, biti da u svakom od ovoga bude ono praktično izvedivo, da bude realno. Znači, nemojte, ali pazite, nije ni potrebno raditi nekakav ono brain-through, nekako istraživanje, otkriće i tako dalje, ali bitno je da to bude praktično izvedivo. Znači, za svakog ovoga mora postati nekakav tu. Znači, ja ću sa online-om imati awareness kada neko dođe, vidi koliko šta košta, pa ću recimo drugačije prikazati cijene. Mogu, kad recimo moji telemenadžeri idu na terenu, mogu im dati nekakve materijale gdje će oni mogu puno lakše korisnik objasniti šta ga smeta, zanima, o čemu treba znati više i slično. Znači, budite uvijek nekako praktično orijentirani i realno nešto se može upotrebiti. Ovo je nama dosta bitno za HT, ovo je dobro napravljeno svaka čast. Mislim, mi sami imamo problema s tim. To ne znači da ako mi imamo problem da vi ne možemo napraviti bolje. Nismo mi pametni od vas, samo ne stignemo možda neke stvari napraviti onoga detaljno i ono, to bi nam dosta dobro došlo pomoć. Dosta imate materijala na netu koji malo drugačije pristupaju prodaji kod poslovnih korisnika koji isto na drugačiji način utječu na korisničko iskustvo. Možete slobodno to sve pogledat, pročitat, proći s nama i tako dalje. Možete maksimalno support od Luke i mene. Samo da znate da materijala ima, imate i nekoliko knjiga, to kad ćemo imati interne nekakve sešine, možemo o tome malo pričati. Sam da strgav? Otkrili ste pointer. A sam otkrio pointer, da, tekst. Treba zaznat ponoviti, to je recizno. عصبی سنگری دانتر آمین رفتی آرشی کنه Ovako, najčešće kad čujem ono kako ćemo sad raditi naviganje i kad se timo kupi i što treba raditi, treba doći brainstormat, ili tako? Da imate neke slavi. E pa vidite, to je krivo. Znači, kad godite tako brainstormat i stavlja stvari na papirnu jednu listu nekakvih ideja koje nemaju veze s vezom, onda još treba dodatno vrijeme ulaga da bi se to upravilo. Znači, moj prijedlog nam je tako, nemojte raditi. Kako trebate raditi? I kako je bilo dobro da radite, ali možete shvatiti kao savjetnik, kao vaše ulaganje u budućnost stanje. Luka i ja ćemo vam pomoći. Znači imate dosta alata i pristupa kako nešto riješiti. Kad idete trčati, trebate tenisice, kad idete za šerafa, trebamo šerac igre, tako. Ako nemate, ne možete to napraviti. Pa kad trebate napraviti nešto intelektualno, a nemate alate, onda ne možete to dobro napraviti. Znači, postoji analogija svugdje kod tih alata. E sad, znači, Luka ima, možemo pomoći u smislu da ćemo dati podatke koje imamo u HT-u, a malo ćemo vas naučiti kako nešto istraživati. Znači, kad idete nešto brainstormati, onda prvo ne brainstormate, nego prvo napravite model i postavite si hipoteze, šta bi moglo biti, zašto, i onda prikupljate podatke, inače imate mes, ne napravite ništa. Naučit ćemo vas kratko kako radite benchmarking. Tu ćemo biti dosta da koristite, malo uspoređujete se s ostalim firmama šta imaju i nemaju. Znači, bitno je ono kako kad nemate brojeve, kako može priča biti suvisla i konkretna. Ono može jako puno koristiti u poslu danas i sutra. Kako se strukturirati, šta je misija proći i tako dalje. Je dosta bitna stvar koju konzultantske kompanije koriste u svom pristupu. Nije puno otkriveno, mislim, puno otkriveno, ne koristi puno to javnost, pa možda ono nema toliko strukture u svemu tome. Ali struktura pomaže i vama i samo materijalno da bude bolji i kvalitetni. Luka, ja ću vam nastaviti u vrlo vrijeme za vas maksimalno koliko možemo, da ovo ispadne dobro. Ja nekako sam uvjerenje, Luka se tako razmišlja, ako mi ne uložimo svoje vrijeme, neće tu biti, neću reći da će biti pomak, nego je bitno da svi skupa radimo da do nečeg dođemo, da ćete imati interakcije s nama, bilo u HT-u, bilo ovdje, ja nekako nam bira za HT, nam je bliže, ali ono vidjet ćemo, možemo govoriti, ne? Bilo u Korska, retekst. Da, ideja je da kad god nam dolazite, dolazite s nekog prijedloga, please, nema brainstorminga, bar nikom nas. Znači kad dođete, dođete s konkretnom idejom i onda ćemo vam pomoći kako bi mi šta ovu u kojem smjeru ići tako dalje. Mislim da ovdje dobivate jako puno, ako izuzmemo 10.000 kuna, koje je najavljeno 5.3, dobivate nekako ulaganje. Nemojte ovo gledati samo kao slova na papiru. Ovo će vam biti bitno. Da, postoje evaluacija, svaki tim koji nešto napravi, postoje točke, ugradili im unutar 1, 2, 3, 4, 5, u postocima koliko je ko dobro šta napravi, vrlo transparentno svim tima prezentirano, ok? Nema strganci, nema sad neko draži, bolji, ovako, onako, postoje točno šta se treba napraviti, jel? Znači, postoje krajnji output. To ćete sve dobiti interno, neću djeliti ovdje, samo timovi koji dođu u HT imaju priliku upoznat se s tim i vidjeti šta i kako to znači i kako može pomoći. Ova dva zgodnog dečka, ove gore ne mogu doći, ove dole sam ja. Luka i ja sam vam radili u konzultantskoj industriji, Luka 7 godina, ja sam radio 5 godina, ja sam radio u McKinsey-u, Luka je radio u Deloitte-u. Luka vam je dosta citiran po novinama, ne znam, apština priliku maloga Ruben, te mislim da je dosta kvalitetna osoba za rad, može vam stvarno puno pomoći. Dosta industrija radio, imam dosta široko znanje, dosta toga pokriveno i ja imam dosta iskustva u komunikacijskoj industriji, općenito sa produktivnošću, sa analizama, sa benchmarkima i tako dalje. Možete tu od nas puno dobiti. Znači imamo nekakav win-win. Vi dobite nešto od nas, mi imamo vas koncept i znamo što trebamo raditi na korisničkom iskustvu. To je ono kratko bilo to od mene, jer sam nešto zaboravio ili sam... Slika je bila, dobra, thanks. To je to kratko od mene, ima kakvih pitanja možda? Dobro, ok. Hvala vam svima.